Ja sam danas kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine upriličio prijem za mlade ljude u organizaciji Instituta za razvoj mladih KULT. Tražio sam da to bude evo ovdje u svečanom salonu zgrade u kojoj svoj posao obavlja kolektivni šef naše države, dakle predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Da govorimo o položaju mladih ljudi, o perspektivi, da govorimo o Bosni i Hercegovini, o perspektivi i o svim drugim pitanjima za koje ovi mladi ljudi budu zainteresirani. Ono što danas imam namjeru ponovo da podcrtam, ja to cijelo vrijeme govorim i danas ću to dakle reći, ovoj zemlji je najpotrebnija stabilnost, mislim na političku stabilnost, jer danas živimo u vremenu kada je ta stvar u pitanju za koju ne možemo kazati da postoji u onom obimu i u onoj mjeri i na onaj način kako to treba. Jer od političke stabilnosti zapravo sve počinje. Potrebna je dakle politička stabilnost, potrebne su reforme u svim oblastima, posebno dakle ekonomske reforme i potrebne su integracije naše zemlje u Evropsku uniju i u NATO savez. Ono što Bosna i Hercegovina, kada su mladi ljudi u pitanju, treba da uradi je prije svega da stabilizira političku scenu unutar sebe i da razvija ekonomiju i razvije čitav sistem posticajnih mjera kako bi mladi ljudi ostajali ovdje u našoj domovini. Iz Bosne i Hercegovine ne samo mladi ljudi, nego i cijele porodice odlaze ne samo zbog toga što nema radnih mjesta, što nema dovoljno posla, nego odlaze i zbog nepovjerenja u postojeći politički sistem. Ljudi jednostavno više neće da trpe ovu nestabilnu političku scenu, hoće da imaju stabilnu političku scenu, stabilan sistem, sistem u kojoj će imati povjerenje. I to je ono o čemu ću ja danas razgovarati sa ovim mladim ljudima. Inače, meni je ovo druga aktivnost, evo ovdje, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, kako sam primio dužnost u proteklih 5 mjeseci. Ja sam koncem prošle godine pozvao najbolje studente svih univerziteta u Bosni i Hercegovini. To su mladi ljudi koji su diplomirali čistom desetkom. Primio sam ih ovdje iz budžetske rezerve kojom ja raspolažem kao član predsjedništva naše zemlje. Sam im dodijelio određene nagrade i mislim nastaviti sa ovom vrstom aktivnosti. Mislim da budem u stalnom kontaktu sa mladim ljudima. Ja vjerujem da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ne samo mi individualno kao članovi predsjedništva, preuzeti ove aktivnosti. To bi tek onda bila prava stvar da predsjedništvo Bosne i Hercegovine u punom sastavu primi jednu ovakvu delegaciju ili brojne druge delegacije iz cijele Bosne i Hercegovine i da onda razgovaramo o tome šta nam je činiti, šta je to što najbolje treba da uradimo kako bi svim ljudima u ovoj zemlji, bez obzira gdje žive, u okviru toga, naravno, i mladim ljudima bilo što bolje. Nije, očigledno da nije, jer ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ne možemo kazati da jeste kada nam ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ne možemo kazati ni da se nije ništa radilo. Dakle, radilo se, ali očigledno nedovoljno. Ja sam malo prije u svojoj izjavi zapravo odgovorio na vaše pitanje. Dvije su stvari koje treba da radimo. To je stabilizacija političke scene, izgradnja sistema u kojeg će svi ljudi u ovoj zemlji, pa i mladi ljudi, imati povjerenje i naravno jačanje ekonomije, da ljudi imaju od čega da žive, da zasnivaju svoje porodice ovdje u Bosni i Hercegovini, rađaju djecu. Bosna i Hercegovina je država koja ima dovoljno resursa da ako se stvari urede na način kako to treba da se uredi, da nas oko 4 miliona koliko nas živi u Bosni i Hercegovini možemo normalno, ugodno i prijatno da živimo od svoga rada. Eto, to je ono što treba da uradimo kada je u pitanju budućnost mladih. Naravno, o obrazovanju nisam govorio, to je elementarna pretpostavka, dakle, masa je i tu problema, ali eto, imat ćemo priliku, ja se nadam sada tokom ovog druženja, da porazgovaramo o svim ovim stvarima detaljno.